je da u ime organizatora prisustvujem na ovoj manifestaciji 75 godina od oslobođenja Mostara. Za prvi put dolazim tu I baš mi je drago da vidim pre svega ovaj veliki ljudi, pre svega pravi Jugosloveni od cele bivše Jugoslavije. Mi danas obilježavamo slobodu, a zapravo grad je okupiran. Kako možemo govoriti o slobodi u gradu u kojem mi, Mostarci, sa našim gostima, ne možemo kao svi normalni ljudi na svijetu doći s buketom cvijeća, položiti ga I odati poštu mrtvim. Ovaj grad je okupiran. To ste danas vidjeli. Canta.